trkači, ja sam Domagoj Trkač i kreativac iz Zagreba. Stigli smo do finalnog dijela naše serije o pronaciji. Nakon neutralne i prekomjerne pronacije, danas ćemo detaljno obraditi supinaciju. Kako biste provjerili svoje znanje i utvrdili gradivo, na kraju i današnjeg videa pripremio sam jedan mali kviz od 3 pitanja. Dakle, imamo 3 glavna tipa pronacije. Prva je neutralna pronacija, to je ono zlatno središte gdje se stopalo umjereno rotira prema unutra, osiguravajući ravnomjernu raspodjelu opterećenja. Rekli bi ljudi sve za 5. Slijedi prekomjerna pronacija. O tome smo već pričali, to jest u prošlom vlogu, znači stopalo se previše rotira prema unutra, što može dovesti do raznih problema i bolova. I konačno, današnja zvijezda, supinacija, to je kada se stopalo ne rotira dovoljno prema unutra, što stvara dodatno opterećenje na vanjskom rubu stopala. A šta je točno supinacija? Pa najjednostavnije rečeno, ona je suprotnost pronaciji. Dok se kod pronacije stopalo rola prema unutra, kod supinacije se ne rola dovoljno ili se čak rola prema van. To znači da se težina tijela prebacuje na vanjski rub stopala. Zamislite da hodate ili trčite po vanjskom rubu stopala. To je otprilike to. Pa nije baš nešto ugodno, zar ne? E sad, kako prepoznati supinirajuće stopalo? Postoji nekoliko karakteristika, pa da ih navedem. Prvo je visok luk stopala. Ovo je možda najuočljivija karakteristika. Ako imate izrazito visok luk, velika je vjerojatnost da ste supinator. Zatim, istaknuta istrošenost vanjskog ruba obuće. Pogledajte svoje stare tenisice. Ako je vanjski rub potplata značajno istrošenije od unutarnjeg, bingo, imate supinaciju. Zatim ograničena fleksibilnost stopala. Supinirajuća stopala su često kruta i manje su fleksibilna, što utječe na apsorpciju udara. Mali ili nikakav otisak mokrog stopala u sredini. Napravite onaj stari trik sa mokrim stopalom i papirom. Ako otisak pokazuje vrlo uzak ili nikakav spoj između pete i stražnjeg dijela stopala, to je još jedan znak supinacije. Problemi i ozljede povezane sa supinacijom, pričat ću sad o tome i to naravno baš i nije zabavno, ali supinacija, iako možda se manje češće događa od prekomjerne pronacije, može dovesti do popriličnog broja problema uključujući bol u gležnju zbog nestabilnosti i preopterećenja vanjskog dijela gležnja. Rizik od ozljede uganuća je puno veći, zato pazite na svaki korak. Bol u peti, posebno na vanjskom dijelu pete, treba paziti, voditi računa da vam se tu ne desi kiks. Zatim upala plantarne fascije, iako se češće povezuje sa pronacijom, može se javiti i kod supinatora. Zatim stres frakture, nedovoljna apsorpcija udara povećava rizik od stresa fraktura kostiju, stopala i potkoljenice. Bol u kuku i leđima. Nepravilna biomehanika stopala može se odraziti na cijelo tijelo, uzrokujući bolove, znači u kuku i leđima. Kako prepoznati supinaciju? Osim gledanja, naravno, istrošenih tenisica. Pa znači, test mokrim stopalom, već smo ga spomenuli, ali vrijedi ponoviti. Zatim, znači, promatranje istrošenosti obuće, to je još jedan dobar pokazatelj, ali možda najbitnije je stručni pregled. Najbolji način je da budete sigurni da jednostavno da posjetite fizioterapeuta ili ortopeda. Oni će napraviti detaljnu analizu vašeg hoda i dati vam personalizirane savjete. Izbor obuće za trkača sa supinacijom. Kupovina novih tenisica uvijek je dobra ideja, zar ne?
Ako ste supinator, treba će vam tenisice koje pružaju dobru amortizaciju i fleksibilnost. Dobra amortizacija je ključna, znači, za apsorpciju udara, a fleksibilan prednji dio stopala omogućuje prirodnije kretanje stopala. Izbjegavajte, znači, tenisice za kontrolu pokreta, jer one mogu pogoršati problem. U biti treba se držati neutralnih tenisica koji imaju širi prednji dio koji može pružiti, znači, dodatnu udobnost i stabilnost. Neke od boljih tenisica za supinatore možete pronaći i u našim trgovinama tu u regiji, a to su, znači, Asics Nova Blast, Nike Pegasus i Asics Gel Nimbus. Pređimo na prevenciju i liječenje. Naravno da ostanemo zdravi i trčimo bez bolova. Vježbe jačanja i istezanja. Jačanje mišića i stopala, gležnja i potkoljenice te redovito istezanje mogu poboljšati stabilnost i fleksibilnost. Individualno izraženi ulošci mogu pružiti dodatnu potporu i amortizaciju pri hodu i trčanju. Treba svakako pripaziti i na pravilnu tehniku trčanja, odnosno važno je raditi na tehnici trčanja kako bi se smanjilo opterećenje na zglobove. Postupno treba povećavati kilometražu, nema pretjerivanja s treninzima. I na kraju, fizikalna terapija. Fizioterapeut vam može preporučiti specifične vježbe i tehnike. Par dodatnih savjeta za kraj. Obratite pažnju na podlogu za trčanje. Izbjegavajte pretvrde podloge. Redovito mijenjajte tenisice. Amortizacija se s vremenom potroši. Slušajte svoje tijelo. Prepoznajte simptome, ozljede i potražite stručnu pomoć na vrijeme ako je potrebno. Zapamtite, svatko je individualan. Ako imate bilo kakvih dvojbi, posavjetujte se sa stručnjakom. Hvala što ste gledali današnji video. Ako vam se svidio, podržite kanal lajkom, pretplatom i podijelite sadržaj na društvenim mrežama. A za vas koji ste čekali kviz, evo ga, 3 laganja pitanja pa možemo odmah krenuti. Što je supinacija stopala? Pod A, prekomjerna pronacija stopala prema unutra, pod B, nedovoljna rotacija stopala prema unutra, pod C, ravnomjerna raspodjela opterećenja na stopalu i pod D, rotacija stopala prema van. Točan odgovor je pod B, nedovoljna rotacija stopala prema unutra. Supinacija se događa kada se stopalo ne rotira dovoljno prema unutra nakon što peta dotakne tlo. Pitanje broj 2. Koja je od navedenih karakteristika tipična za supinirajuće stopalo? A. Nizak luk stopala. B. Istrošenost unutarnjeg ruba obuće. C. Visok luk stopala. Ili pod D. Velika fleksibilnost stopala. Odgovor je, kao što ste već znali, C. Visok luk stopala. Supinatori obično imaju visoki izraženi luk stopala. I zadnje, treće pitanje, koja vrsta obuće se preporučuje trkačima sa supinacijom? Pod A, tenisice za kontrolu pokreta, pod B, tenisice sa naglašenom potporom za luk stopala, pod C, neutralne tenisice sa dobrom amortizacijom ili pod D, minimalističke tenisice. Odgovor se krije pod C, neutralne tenisice sa dobrom amortizacijom. Neutralne tenisice pružaju fleksibilnost i amortizaciju potrebnu supinatorima bez nepotrebne kontrole pokreta. To je to za danas. Nadam se da što se tiče kviza imali ste 3 od 3. Uopće ne sumnjam da ste znali sve odgovore. Hvala vam što ste ostali sa mnom do kraja kviza, do kraja vloga. Vidimo se već za par dana. Do tada čuvajte se, imajte na pameti ono što često ponavljam na kraju svakog videa, samo je zdrav trkač dobar trkač, pamet u glavu, trenirajte pametno i u sklopu sa svojim trenutnim mogućnostima. Ljudi, bok!